Što je veza između menopauze i gubitka pamćenja? Gubitak pamćenja ili kognitivni pad najčešći je kod žena u perimenopauzi, koje se obično protežu pet ili 6 godina prije nego dožive posljednju menstruaciju. Ovo stanje se često opisuje kao maglovit ili maglovit osjećaj i nemogućnost koncentracije ili učenja novih informacija. Istraživanja pokazuju da menopauza i gubitak pamćenja u ovoj ranoj fazi mogu biti minimizirani hormonskom nadomjesnom terapijom. Menopauza i gubitak pamćenja mogu biti zabrinjavajući za žene koje su na vrhuncu svoje karijere i trebaju oštre umove da se natječu u poslovnom svijetu. Upotreba hormona tijekom perimenopauze može poboljšati funkcioniranje mozga kod tih mlađih žena. Istraživanje međutim pokazuje da koncentracija i sposobno zadržavanja novih informacijskih skokova nakon perimenopauze, sa ili bez hormonskih dodataka. Istraživanje je također pokazalo da uzimanje hormona izvan perimenopauze može ubrzati opadanje pamćenja u dobi od mozga. Istraživači su proučavali učinke menopauze i gubitka pamćenja u četiri faze procesa. Otkrili su da hormonska nadomjesna terapija može biti učinkovita u pamćenju tijekom ranih faza, ali štetno ako se koristi pet ili više godina nakon što žena uđe u menopauzu. Druga studija povezala je gubitak menopauze i pamćenja s tjeskobom i depresijom. Sve ispitane žene prijavile su da imaju problema s pamćenjem, ali ni testova nije podupirao te percepcije osim kod žena koje su pretrpjele depresiju, ili tjeskobu. Menopauza i gubitak pamćenja kod depresivnih žena mogu biti uzrokovani poremećajem koji sprečava mozak da kodira nove informacije. Oni možda ne zaboravljaju informacije, nego ih zapravo ne uče. Istraživači su također primijetili da se žene ove dobi mogu nositi sa starijim roditeljima i drugim stresorima koji doprinose tjeskobi. Oni također mogu biti zauzeti svojom karijerom i ometati kada se prezentiraju nove informacije. Problemi s pamćenjem su česte pritužbe ljudi koji se osjećaju pod stresom ili tjeskobom. U nekim slučajevima, menopauza i gubitak pamćenja mogu biti povezani s uobičajenim simptomima tijekom tog razdoblja u životu žene. Ako pati od vrućih treptaja i noćnog znojenja koji ometaju spavanje to može ometati koncentraciju tijekom dana. Umor je još jedan tipičan problem tijekom menopauze koji može dovesti do kognitivnih problema. Neke studije pokazuju da dijeta i tijelovježba mogu olakšati simptome menopauze, uključujući gubitak pamćenja. Povećanje hrane u hrani koja sadrži omega-3 masne kiseline, na primjer, može poboljšati pamćenje i poboljšati rad srca. Vježbanje može pomoći u borbi protiv umora, povećanjem razine energije i poboljšanjem uzoraka spavanja. Držati um aktivnim i oštrim, radeći takve stvari kao što su križaljke ili proučavanje stranog jezika, može pomoći u uz uzbijanju gubitka pamćenja i tijekom menopauze.